Pohvaljeni su Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa Laudato televiziju. A kroz prozor Svetog Josipa zavirujemo Josipovu kućicu u kojoj pronalazimo jednu zanimljivu gospođu, Mariju Odobašić. Dobrodošli. Hvala. Jel vam je prvi put na televiziji? Da. Neugodno? Nije. nije. Nije, dobro je. Malo iznenađen, ali nije neugodno. Ali kad pričamo o Svetom Josipu, onda treba se malo žrtvovati, je li tako? Da, da. Vi nam dolazite iz Novog Virja. Iz Novog virja župa Svetog Josip. Tako je. Je se sjećate kad je građena crkva Svetog Josipa u Viri? Crkva Svetog Josipa je građena 69. A... jel se vi sjećate tih, tih dana kad se to zidalo, gradilo? Kakva je ta atmosfera bila? Sjećam, sjećam. Bilo vam je, ima, dobili smo mladog župnika koji je došao odmah nama Kako na... Kako se zvao taj župnik? Stjepan Čadović. Je li on pokojni sad već? Pokojni, je li on pokrenuo podravske zvonike? Da, koje nežalosti se više ne izlaze, je li tako? Ne, ne. Njegovom smrću je to prestalo i bilo nas je jedno pet. Pet, ja sam bila cura, uh -huh. 17 osamnaest godina, koje smo bile oko njega i sve nas je držal na okupu i jako mi je usadil pobožnost prvih petaka, srcu uh -huh. Isusovu. I to mi je od njega ostalo u najvećem sjećanju, eto nešto malo o novom virju, ja znam iz župnog lista kojega je pokrenuo prečasni Marijan Radanović, koji je i graditelj nacionalnog svetišta Svetog Josipa. I osobito kasnije obnovio glasnik Svetog Josipa u kojem se redovito izvještaj o rastu napredovanju crkve Svetog Josipa u Novom Virju. Tako da u Karlovcu se to jako dobro pratilo. A to ste vi mogli s prve ruke vidjeti, je li tako? Karlovac da. isto vama nije stran? Da, Karlovac nije ni meni stran jer smo zbog posla svaki tjedan dva puta tjedno odlazili. Jer ovako, novo vjerije je zapravo uh mjesto pored virja a tamo su bili i e, to mjesto je nastalo jer tamo ljudi su puno imali imanja svoja da, tako pa su onda te, ti njihovi kako se to zvalo kućice koje su bile na njihovom postali i njihovi stanovi je li tako da da u novom virju su vam dolazili ljudi iz starog virja uh -huh. i tako vam je nastalo novo virje pa jel vaši korijeni su onda iz starog virja ili ne ne vi ste baš tamo ne, ja sam baš iz Novog Virja. Da, uh -huh. da. A puno ljudi je bilo iz Virja. Vi ste jedna poljoprivredna obitelj, tako kažem, obitelj koja se bavila poljoprivredom, da. pa ste imali različite poljoprivredne proizvode. Da, da. I prezentirali ste ih na Kalovačkoj tržnici, da, tako? Da. Kak dugo ste odlazili iz Virja do Kalovca? Kak dugo odlazili? smo 23 godine. 23 godine. Koliko puta? Da. E, na tjedan, na tjedan svaki tjedan dva puta a dva puta tjedno u Krašić. Kad se to trebalo jutro ustati? To vam se ustajalo u noći u jedan sat poslije pola noći. Ste ustajali, natovarili robu? Roba je bila Još natovarena. Prije? Ako nisam išla sa suprugom, morala sam ga otpratiti, nije bilo spavanja, pa sam izmolila za njega, za sretan put, uh -huh. da, se dobro, da dobro dođe. Jer ipak noć je noć, vožnja je vožnja po noći. A nije on puno puta spaval prek noći. A to ste imali neki svoj kombi ili, ili kamiončić? Imali smo kamion. Kamion? Kamion, da. Uh -huh. Gdje vam se tovarilo šest tona. Šest tona. Da. I u koliko ste došli onda u Karlovac? U Karlovac smo došli oko četiri, četiri pola pet. Ako je sve bilo u redu, u četiri pola pet. I da. do kad se prodavalo onda to, ta roba? Do kad se... Pa do 12 sati. Tad se prodalo da. sve? Da, da. I onda doma? I onda doma da. da. I doma smo došli nekad ovisi. Dok smo razvozili po cijelom karlovcu, znamo sva ona sela okolo karlovca, ali dosta sam toga već zaboravila uh -huh. da ih ne nabrajam, vi znate ali to su mi bili najljepši dani u mojem životu i Karlovac mi je posebno ostal u sjećanju. E sad eto. ovako, vi ste sa suprokom došli tamo na plac, on je tamo to tržio, a vi ste onda imali slobodno. A ja sam imala slobodno. I šta da. ste u slobodnom vremenu radili? Šta sam? Išli gledati ove neke nove haljine ili, ili što? <laughs> Prošla sam vam po tržnici, <laughs> obišla sam centar Karlovca i otišla na Dubovac. Uh -huh. Zašto na Dubovac? U, za u svetište Svetog Josipa. Uh -huh. Ali neka crkva je bila prije podne zatvorena. Uh -huh. I jedanput sam došla i zvonila sam na župni dvor jer sam imala poklon, jedan za monsignora Radanovića. I zvonim, zvonim, niko mi ne otvara. I već sam bila žalosna, mislila sam da nema nikoga, mislila sam otići, vratiti se natrag. I u tom trenu se pojavili mu Radanović. Malo smo porazgovarali ja sam rekla kaj sam došla. Predala svoj poklon jer to mi je bilo, to nije bilo jedanput, put, to je bilo više puta. I eto, ako je bila crkva na večer otvorena, dok sam ostala, ostala na večer u Karlovcu. se dok sam put je čekala, Da, dok sam čekala supruga, dok se vratila s drugom turom, Aha. ja sam onda put pod noge na večer na Dubovac. Znala sam biti i na misi. Na misi. I na misi, da. I, I kako se vi, u kakvoj slici se sjećate tih, dakle, to je sad, govorimo prije 20-30 godina, ali tako, da, vaših da. tamo boravka. Kako je to izgledalo na večeri Bilo ljudi? Pa evo, vaši dojmovi iz tih večernjih pa misa? se sjećam? Pa, nekad je bilo ljudi, nekad nije bilo ljudi. Jedan put, sam, jedan put se sjećam, bila sam za... Uskrs, veliki četrtek, veliki petak, oba dva dana sem bila, bili smo skupaj, onda Tamo na obredima ja, uh -huh. in bila je puna cerkva, uh -huh. ampak to, to je jedanput samo bilo, ker običajno za velike blagdane nisem šla z njim. Uh -huh. Nekat sem mu trebala, nekat mu nisem trebala. Jaz sem vas upoznao, ker ste se vi javili meni in hteli ste pokroniti en otarnik in moram reči, da jako, jako lepo izgleda. Laudato televizija je već više puta prenosila misu, pa onda su gledatelji mogli vidjeti. E, I evo, zapravo nisam znao, htjeli se zahvaliti, ja sam mislio koji brojni drugi ljudi da se želi zahvaliti Svetom Josipu iz nekih primljenih milosti, a vi, to je zapravo usko povezano s tim vašim putovanjima u Karlovac. Da, to je usko povezano s mojim putovanjima, ali kao prvo mogu reći, poslije druge operacije, uh -huh. ležala sam u bolnicu i dobila... Operacije čega? Operirala sam oba dva kuka. Uh -huh. I poslije druge operacije e, sam ležala. Imala sam e, lumbago i šijalgiju. Upalu živca. Uh -huh. I prošla sam rehabilitaciju u Varaždinskim Toplicama. Ništa nije išlo bolje. Došla sam doma. Ležala sam. Nisam vam mogla sjediti pet minuta. Uh -huh. A e, najesti se sjedečki, sjediti pet minuta, deset minuta, to nisam mogla sjediti mene je znoj obleval dok sam sjedila. I onda kak sam ležala, jedino mi je bilo dobro na ležečki. Uh -huh. I onda sam si zmislila u svojoj glavi da ću zamoliti svetoga Josipa za milost, da mi podari, da me riješi te, te boli. Uh -huh. Jer to je bila neopisiva bol hodanjem i sjedenjem. I onda sam si zmislila da ću nazvati u Karlovac, da ću napraviti oltar, oltarnike za svetoga Josipa. To je bio prvi povod. A drugi povod zbog toga, jer Karlovac mi je ostao u mom životu u najljepšem sjećanju. Eto, uh -huh. Sinovi su oba dva krenuli u šumarsku školu. Uh -huh. Puno puta sam bila na gazi. Uh -huh. I to pješice. Oni su u šumarskoj školi bili u Karlovcu, isto tako? Da, da. da. Uh -huh. u Jesu oni tamo stanovali u onom džačkom domu ili? E, ne, privat. Privat su stanovali, uh -huh. da. Ali su stanovali u Karlovcu za vrijeme škola? Da, da. Pa onda dok ste dolazili na plac tamo, onda ste ih mogli posjetiti, je li tako? Da, mm -hmm. da. Ili su oni došli k nama, mm -hmm. ili smo mi, a stariji sin je, i služili vojsku u Karlovcu. Mm -hmm. I evo i tak i zbog, možda najviše zbog milosti, za milost koju sam zamolila svetog Josipa da me riješi ove boli. E, Stoljak, otanih ste napravili, a boli presala? Je, je. Mm -hmm za kak sam vas nazvala. Vi mi se niste prvi put javili, ali ste me nazvali. Uh -huh. I bila je moja mama kod mene. I ona mene pita ko te to zove jer sam dugo razgovarala s vama. Uh -huh. Onda sam ja njoj objasnila da sam ja zvala i kaj ja želim napraviti. Mama je bila sva sretna. Uh -huh. Jer je mama prije godinu dana ležala u koprivnici u bolnici. I ona je meni rekla ne bi li ti napravila za bolničku bolnicu i e, bolnica Koprivnica ima bolničku kapelu uh -huh. e, i posvećena je majici Božoj Lurdskoj. Uh -huh. Ne bi ti napravila jedan e, stoljak na oltar. Bi, može. Pa sam prvo to napravila. Onda sam nazvala vas, onda sam napravila, evo u zahvalu svetom Josipu, e, sam napravila prvi komplet oltarnika. Uh -huh. Ali to nije bila samo zahvala za dobivenu zdravlju, da tako kažem, ili izlječenje od boli. Nego i ono, šta ste rekli, koliko godina ste putovali u Karlovac? 23 godine. I u tih 23 godine se nije dogodilo nikakvo zlo, ono što nikakvo ste mi rekli. Nikakvo zlo, nikakvo ne. zlo. Nikakvo zlo se u 23 godine nije dogodilo. Putovalo se uvijek noću, vraćalo se po danu, a znalo se vraćati i na večer po noći. Nisam uvijek bila sa suprugom, i nisam spavala dok god nije došel doma. Čekaj, vi ste, a vi ste e, tamo na toj tržnici prodavali proizvode koje ste ja smo... uzgojili na svojim poljima. Da. Dakle, to je da. iz poljoprivredne. Da. Bilo je toga vjerojatno više da se te nabravimo. Više, pa više, dobro, ako ste da. dva dana u tjednu bili u Karlovcu, kad ste to obrađivali doma? Je, pa radilo se. Radili smo puno kao i Sveti Josip. Uh -huh. Puno, puno i teško. I kako je onda važno da jedna takva obitelj koja tako puno radi, ima baš e, ili što pronalazi u Svetom Josipu? Pa jednu zaštitu, jednu, jednu molbu, kaj ga god zamoliš, Mislim da mi se po svetom Josipu ostvari. Uh -huh. A recite mi sad još nešto. Dakle, stvarno moram priznati da je taj oltarnik jako lijep. A kad ste onda te ručne radove radili? I jel su te vaše ruke mogle? vidim da i neki prstići su malo uskraćeni, <laughs> ovaj, jesu oni mogli tak? kako to ono, s jedne strane ovo je relativno grup posao na njivi, i ja da. sam djete sa da. sela, a s druge da. strane ovo, ovo je praktičko umjetničko dijelo. Da. E, preko ljeta slabo, nego više u, zimi. Uh -huh. više u zimi. Kad su noći duge. Da, kad su noći duge, a sada mi je sve jedno. Sad e, više ne obrađujemo zemlju, uh -huh. više se ne bavimo teškim radom. To je prošlo. Koliko imate djece? Četvero. Unučadi? Desetero. Svi su dobri, zdravi? Svi su dobri, zdravi. Hvala uh -huh. Bogu to da, ih je je još. Još. da ih je još. Jel', <laughs> Ali, jel sad radite altarnik za koju crkvu? <laughs> Radim sad je došel na red oltarnik za svetoga Josipa u Novom Virju. Dobro, treba i svoj domoj crkvi tako napraviti. Je, tako tako je. Je. Lijepo je da ste dali svetištu, ali ako više nećete znat za koju crkvu, mi se preporučamo. Ona je vaš prekrasan bijeli, dakle, oltarnik i mora biti bijeli i sa bijelim koncem, ali znate, postoje različite liturgijske boje, i ljubičasta, i zelena, i crvena, i tako. Sad vam moram priznati zašto sam napravila onaj drugi komplet od oltarnika. Da? to sam Slušam. vam napravila zato jer sam vidjela da ste oduševljeni i vi i sestra Lajda s mojim radom. Evo ga, sad vam iskreno priznajem. Je, to je stvarno, evo, naravno, više ljudi je darovalo, ali ovo je stvarno jedan poseban, ne želit ću manjivati svoje one druge, da. ali ovo je stvarno da. jako fini rad. Da. Sada, evo, više nije sestra Lajda, tamo je sestra Brigita, koja je isto tako je oduševljena da. i te vaše oltarnike stavljamo, evo, za najsvećanije svećanosti. E, još ću vam samo reći u Svetom Josipu, u glasniku Svetog Josipa od 2017. Uh -huh. kad je bila proslava 330. 330. Obljetnice, obljetnice izbora Svetog Josipa zaštnika Tako Kraljstva. je, onda se vidi lijepo e. moj oltarnik. I ja vam taj glasnik Svetoga Josipa čuvam i čuvam ja sve glasnike Svetoga uh -huh. Josipa jer sam pretplatnik još od, od davna uh -huh. na glasnik Svetog Josipa. Ali taj, ja vam samo to prolistam <laughs> i dojdem do svega oltarnika. I bila sam oduševljena dok sam vidla na televiziji onoliko ljudi i svoj uh, stolnjak na oltaru. Ne znam, nije to meni sad da se ja time hvalim, ali to je moj ručni rad za koji ja živim i kaj ja volim i to vam je to. Pa i bilo bi čudno da vam to nije drago. Bogu hvala da, da vam je to drago. Da. Da. I ja mislim da upravo u tome, dakle, na neki način vi ste meni isto otkriće. Kad smo mi prvi, dakle, vidim da još puno toga mogu otkriti kod vas, ali vjerujem da tako nam i slično možemo nešto otkrivati o svetom Josipu. Puno više on ima nego što zapravo mi znamo. Evo, kako sad sam pri svetom Josipu, susretajući različite ljude koji mi govore različita svjedočanstva i ja sam o svetom Josipu je sve više i više otkrivam. Tako da, evo, lijepo je da nam on bude uzor i da se trudimo poput njega i mi voljeti Isusa. Da. gospođo da. Marija, hvala vam lijepo što ste bila gošća. Hvala što ste došli iz Novog Virja, angažirali svoje kćeri da vas dovedu da. i vjerujem pripomogli da snažnije štujemo Svetog Josipa zaštnika cijele naše hrvatske domovine. Hvala i vama što ste me pozvali. Iako, iako ste me svojim pozivom iznenadili, nisam mogla doći k stebi. Možda, možda ste osjetili u mom glasu, ali bila sam van Hvala sebe. vam lijepa da ste došli. Kad budu svi ti oltarnici gotovi, možda još koju emisiju snimimo. Dobro, hvala. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. A vama, dragi gledatelji Laudato Televizije, evo poput gospođe Marije, preporučam da u svojoj jednostavnosti znate zahvaliti Bogu, Svetom Josipu, z kojega ste prosili u određenim trenucima svog života za sve ono dobro što se dogodilo. Ja mislim da je zahvala zapravo najbolja molitva. A sveti Josip je isto tako bio zahvalan dragome Bogu što je s jedne strane smio čuvati djete Isus i što je imao najbolju ženu, Mariju. Hvala i Marija i sveti Josip.